Ovdje se na svakom koraku, svakom vodenom slapu i svakoj kaplici osjeti snaga prirode koja vas tjera na pokoru i strahopoštovanje. Te kada se nađete u kandžama prirode, uvidite koliko je čovjek mali naspram svijeta što nas okružuje, a za koji smo mislili da smo ga osvojili. Slijedi priča o ljepoti koja u isto vrijeme fascinira i zastrašuje. Ovo je drvo. Ono nije glavna zvijezda naše priče. A ovo sam ja, i to u vrlo lijepom društvu. Imao sam sreće jer na Uni ove sezone nema mnogo turista. Poplave i loše vrijeme uzeli su danak. Stoga smo u našu ekspediciju Nacionalnim parkom Una poveli nekoliko bišćanki i jednu riječanku. Vozimo se u džipu. Cilj je Štrbački buk, odakle ćemo se čamcem spustiti do Račića, tačnije mjesta koje nazivaju Pet otoka. Vrijeme nam nije naklonjeno, ali to ovaj izazov čini još uzbudljivijim. Naša druga ekipa vjerno nas prati u drugom vozilu i njih je već na početku puta uhvatio adrenalinski napad. Okolina je prelijepa. Na ovom dijelu se osjeti miris životinskog izmeta, ali u ovom slučaju to je prava egzotika i zapravo vrlo prirodno, za razliku od brendiranih parfema kojim smo svi u džipu po navici jutros poprskali vrat. Krajiškim dogodovštinama ovdje nema kraja. Ovako se ovdje krpi makadamski put, udarne rupe zatrpavaju zemljom. Jedan od radnika doviknuo nam je da će još malo iz nje da raste pšenica. Uz ovako duhoviti neustrašiv narod ne može nam ništa ni 1000 recesija i poplava. Stižemo u Štrbački buk. Kada smo vidjeli odakle ćemo se spustiti, čamcem nije nam svejedno. Sada kada smo već ovdje, nema povratka. Sada smo na jednom od najuzbudljivijih mjesta u Bosni i Hercegovini. Tek ovdje počinje naša avantura. Ovo je moj prvi put i imam osjećaj da će biti fenomenalno. Ali prvo idemo po opremu. Evo, sada smo spremni. Tu je prsluk, kaciga, dole je naš čamac. Prije ove avanture čuo sam da je Una ekstremno brza i da je ekstremno hladna, a sada ću to sve da osjetim na svojoj koži. Naša rafting tura trebalo bi da traje 3 sata, međutim zbog neočekivanih okolnosti potrajalo je mnogo više. Evo krećemo! Početničku sreću mi nismo imali, tek što smo krenuli priroda je pokazala zube. Zbog olujnog nevremena koje naši meteorolozi nisu predvidjeli, morali smo da se sklonimo. I tako smo slučajno naišli na skrivenu pećinu, a priča o njenom nastanku je vrlo zanimljiva. Na proputovanju Unom naišli smo na ovu pećinu iz 1913. godine. Sagradio je u to doba Jovica Prtina. On je bio mlinar, a danas, nakon toliko decenija, njegovi potomci dolaze ovdje svake godine. Naša mala, ali hrabra družina ovdje se zadržala skoro jedan sat. Grmljavina i pljusak su u ovim okolnostima mnogo strašniji nego kada ih posmatrate s prozora svog gradskog stana. Fascinantan je podatak da je ova pećina isklesana sjekirom i krampom. Služila je kao životni prostor više od 20 godina, priča Jovićin potomak Slobodan. Obično tu dolaze Štrbčani, kao negdje matičnu pećinu, matični dio Une i tako to. Rado dolaze ovdje, evo i mi kao njegovi potomci rado dolazimo, posjećamo se na te dane kada je on tu živio i radio, sve do 37. i 38. godine, kada je krenula unska pruga od Bihaća prema Kninu i onda su normalno državnim ovim dekretima ili već nekim rješenjima doneli rješenje, odnosno odluku rješenja da se prekida rad toga mlina koji je bio tu, imao 6 vitlova. Kao da nas je Bog pogledao i sunce se iznenada probilo ispod mrklih oblaka što su se nadveli nad Dunom. Nastavili smo proputovanje ovom prelijepom rijekom.
Evo napokon imamo mirnu vodu, preživali smo najopasniji dio Une, a i ogromno nevreme koje nas je zadesilo na sred proputovanja. Armine, koliko su često ovakve situacije da se suočavate sa vremenskim neprilikama? Pa nikad nisam siguran šta se može desiti, zato imamo malo pojačanu opremu u slučaju za ovakve situacije, ali mi smo danas krenuli lagano, vjerovali smo dobro vrijeme, ali smo se uvjerili da nas vrijeme nije najbolje poslužilo, ali evo sad imamo fino vrijeme, srećom bila je tu pećina koja nas je zaklonila. I uvijek na rijeci Uni, znači imate dosta pećina, dosta tog mjesta za skrivanje, danas smo iskoristili jednu i nadam se da nam je pomoglo. Vjerovatno imate dosta iskustva pa vas ne plaše ovakve situacije. Meni kao početniku da kažem nije baš bilo svejedno, ali okej. Okay. Normalno, nema nikad straha, uvijek smo spremni na sve šta god da se desi, znači uvijek s tobom nosimo i od prve pomoći do nekih drugih alata koji nam mogu pomoći u ovakvim prilikama. Ali bitno je da shvatite da je to priroda, da je to rijeka i da nema ovdje znači, nekog, hajmo reći, komfora. To je priroda i rijeka i zbog toga smo i došli tu, znači da uživamo u prirodi. Već je prošlo nekoliko sati kako plovimo po hladnoj i nepredvidivoj Uni. U čamcu smo skoro svi ovisnici od duvana, a da peh bude veće, niko od nas nije ponio cigarete. Kada smo ugledali ribara na obali, kao da nas je sunce obasjalo, čovjek je bio susretljiv. Ove godine unskim rafting udruženjima žale se na znatno slabiju posjećenost, ipak i dalje dominiraju strani turisti. U Bosni i Hercegovini ovaj sport, očigledno, još nije otkriven. Analizirajući ta što možete vidjeti iz kojih gradova iz Bosne i Hercegovine najviše ljudi dolaze. Znači, to je prije svega Tuzla, tako da mogu po nekom analizu reći da možda Tuzlaci više vole tu avanturu. Zatim Sarajevo pa drugi gradovi, ali to je vrlo mala brojka u odnosu na sve druge zemlje koje posjećuju rijeku Unu i koju znaju za rijeku Unu i Štrbački Buk prije nego naši domaći ljudi ovdje. U dva dana dok su trajale poplave mi smo izgubili 350 rezervacija i gostiju koji smo bili dogovoreni. Znači, indirektno poplave su vrlo puno utjecale na nas. Ja bih zamolio samo da prođemo ovaj slav pa da nastavimo s našim razgovorom. Opa! Razvoj! Nakon još jednog spusta niz slap Une, naišli smo, kako bi naš narod rekao, usred ničega, na mjesto za okrep. Ovdje putnici namjernici mogu da zastanu i osvježe se, naravno uz pivo. I mi smo iskoristili priliku da posljedice višesatnog veslanja ublažimo kod ovih ljudi. Nakon što smo se malo odmorili ovdje odmah uz rijeku Unu, vrijeme je da polako krenemo jer imamo još nešto više od sat i po vremena da veslamo do cilja kod Bihaća. Već 5 sati i nešto smo mokri, već pomalo i gladni, a vrijeme nije baš najbolje. Temperatura je drastično pala, baš je hladno. Idemo da veslamo. Do cilja ima još mnogo, mnogo. Na ovom dijelu Una je toliko mirna da nas je bacila u blažu depresiju. Ali naši domaćini su se potrudili da nas vrate u život. Dolje niz rijeku naišli smo na stari željeznički most. Mi se baš nismo toliko odvažili, ali zato jesu Armin i naš skiper Feri. S mosta su se vinuli u rijeku. Svaka čast, momci. A da su hrabri, malo je reći. Rafteri Una Aqua Centra, čiji su članovi i naši domaćini, prvi su pritekli u pomoć ugroženima od poplava u Doboju. Ferid Medić spasio je nekoliko života. Prva intervencija je bio gradonačelnik Doboja, kojeg sam ja lično izvukao. Druga intervencija je bila gdje smo još vidjeli jedno mrtvo tijelo. Nakon toga smo išli, dijelili hranu, dijelili vodu, spašavali ljude i tako. Pa tog malog Marka kojeg smo spasili, u stvari mi nismo ni znali šta smo spasili dok nismo nakon 7 dana otišli u taj isti Doboj. Nakon 7 dana smo saznali koga smo spasili. To je mali Marko od 3 godine koji je u 3,5 godine koji je tri put perso u srce. I koji mi dosta onaj, od svi ti, mislim, građana i toga svega njemu bilo najpotrebnija pomoć, mi to nismo znali. Mirnoća Une ponovo nas je bacila u sevdah. Ali bilo je mnogo lakše kada nam je Amir rekao da se bližimo cilju. I zaista, uskoro smo ugledali našu drugu ekipu na obali. I tu nas je dočekao novi adrenalinski udar. Hrabri spust, ni slap, za kraj.
Nakon 7 sati avanture stigli smo na cilj u mjesto Račić kod Bihaća. Ovo se mjesto zove Pet otoka i odlično je za noćne provode i razgledanje prekrasne prirode ovdje. Dakle, danas smo preživjeli svašta, imali smo olujno nevrijeme, imali smo zaista vrijeme koje nikako ne pogoduje raftingu, ali eto, mi smo izdržali i stigli smo do cilja. Rafting je odlična stvar, to je život.